Čekali nas upravo veliki dump za Bitcoin, ticker koji je jučer bio ovdje postavljen i koji je bio uzrok cijele ove euforije i eksplozije, upravo je uklonjen i više ga nema. Da li smo na pragu velike korekcije? Da li neko manipulira cijelu igru? Napišite u komentar što mislite o tome, a malo dublje ćemo zagrebati u cijelu priču u 8 sati u live streamu. Vidimo se svakako.